Niz apela i ukazivanja na veliku potrebu za uspostavljanjem, kao i nekoliko otvorenih sukoba župana Nikole Dobroslavića i oporbe zbog nefunkcionalnosti, prije točno 2 godine urodili su plodom. Sredinom travnja 2021. godine konačno je uspostavljena cjelogodišnja hitna helikopterska medicinska služba na području Dubrovačko-neretvanske županije. Jučer je bilo 2 godine od cjelogodišnja helikopterska služba, ali mi smo već 7. godinu sa helikopterom prisutni u našoj županiji. U prošle 2 godine je bilo 753 intervencije, znači u prosjeku jedna dnevno, ali morate uzeti u obzir da nekad helikopter ne leti za vrijeme servisa, za vrijeme lošeg vremena i tako, tako da je to zaista impozantna brojka. Upravo zbog činjenice da, kako i sam Lulić tvrdi, helikopter ne može poletjeti tijekom raznih vremenskih neprilika, postavlja se pitanje je li to ikada u takvim trenucima ugrozilo život pacijenta. Pa nije se dogodilo nikad da se nekog ne može prevesti, tu su uvijek i MORH-ovi helikopteri, a helikopter zimi leti kraće u odnosu na sad jer kraće traje dan. Znači helikopter je namijenjen za vožnju za vrijeme dnevne svjetlosti. Ipak, građani se, kako dodaje, ne moraju bojati jer za sve postoji rješenje, no postoji i informacija kako bi se hitna helikopterska služba s našeg prostora uskoro mogla prebaciti u onaj splitski, što stvara novu bojazan. Provjerili smo jesu li takve informacije istinite. Ja bih volio vidjeti da to neko učini, znači da ukine nešto što već postoji, da se smanji nivo zdravstvene zaštite, mislim da to nikome ne bi palo na pamet, a ukoliko se ustroji civilna medicinska helikopterska služba, utoliko bolje nadopunila bi postojeći sustav, još bismo bili povezani, bilo bi još više letjelica. Dakle, ne postoji nikakva bojazan da se to ukine u bilo kojem obliku? Slušajte, niko nije prorok, može se bilo šta dogoditi, evo vidite rat u Ukrajini, nije niko planirao, ali u normalnim okolnostima to niko normalno neće dirati. Naime, riječ je o izgradnji, rekonstrukciji i opremanju nova 4 operativna centra civilne zaštite u 4 najugroženije županije od strane resornog ministarstva, a među kojima je i spomenuta Splitska. No sredstava ipak nema za Dubrovačko-neretvansku. Tako Lulić ističe kako se nama ništa ne smije ukinuti, već samo pomoći. Pa svakako da to ne bi bilo to. Znači, puno su duža vremena jer helikopter, zrakoplovi koliko god bili brzi, Split je daleko. Ima zračne linije skoro 200 km, tako da potrebno je dosta duže vrijeme i tada bi se moglo pokrivati možda Pelješac, Korčulu, Lastovo, ali sve ovo drugo ne bi bilo u okviru zlatnog sata ostvarivo. Ali kažem, ako to i bude u Splitu, to neće mijenjati ovaj sada ustroj i bez obzira ako to bude, ostaje ovdje. Za našu bi županiju, Lulićev je stav, bilo bolje da je pozicija helikoptera u dolini Neretve, jer bi tada najbrže pokrivao sve točke naše županije. Ipak, dodaje kako nekoliko minuta dulje vožnje ne mijenja činjenicu da u zlatnom satu stigne čak i do najudaljenijeg Lastova, što su pokazali i rezultati.